Evo, poštovanje, gospodin Damir. Poštovanje. Recite mi gdje se nalazimo i zašto je ova subota koja slijedi bitna i šta će se desiti u ovom kafiću Monaco u Berlinu? Evo, ova je subota vrlo važna pošto se igra utakmica. Prva je i nalazimo se u Berlinu, jednoj metropoli od 4,5 miliona stanovnika. Pripremamo se za subotu, za prvenstvo i zato smo mi organizovali isto muziku uživo. Tako da ste svi dobro došli u našom kafe bar Monaco. I motivacija naših sad navijača u subotu, očekujemo veliki broj navijača koji će se inače u poznatom Monaku, kafe zove Monaco, poznatom održat će se takva velika fešta i ja sam zadužen za tu feštu, malo da naše navijače, to jest naše Hrvate, malo da im dam potporu, da im dam malo ambicije za navijanje i ako pobjedimo, ja mislim da bude fešta čak do rani jutarnji sati. Pozivam sve Hrvate na ovdje kod nas u kafe bar Monaco koji nisu uspjeli da uzimaju ulaznice. Ovdje će biti televizori i muzika uživo da zajedno bodrimo vatreni. Ali nadam se da ćemo pobijediti minimum 3-0. Znači svakako pozivate sve koji ne mogu ići na utakmicu, koji nemaju ulaznice da dođu ovdje jer je zabava zagarantirana? U svakom slučaju, već su rasprodane sve karte. Tijekom dana dobio sam više i poziva čak. Ljudi traže tako ulaznice, ali to je već sve popunjeno, sve rasprodano. I ovi koji ne mogu ići na stadion, znači imaju takvu priliku u tom kafiću. Još ima u Berlinu par mjesta gdje se organiziraju fešte, gdje se organiziraju te potpore naših navijača i gdje će se zabaviti. A od jedni najpoznatiji mjesta u Berlinu, to jest ovaj kafić ovdje koji je čak i u mome srcu.